Dobrodošli u naš novi video. Kao što je moja draga Gordana najavila u prethodnom, sad vam u nas u ime našeg kanala Ekopar ili Gordana i Dražen želimo sretni i blagoslovljeni novu godinu. Godinu 2002. Vama 2022. Vama i vašoj obitelji, vašim prijateljima i najdražima. I nadamo se da će biti bolja i uspješnija od prethodne. Pa i prethodna je relativno što se tiče same korone bila ok. A eto, što se tiče našeg kanala, nije u najboljem svjetlu završila kako je trebala. Eto, jedna članica našeg kanala je ispala. Nadamo se da će ova članica ostati za vijek i vjekova i da ćemo se uspjeti oduprijeti padom i odlaskom vas pratitelja sa našeg kanala, da ćete nas nastaviti i pratiti. Ja znam da je recimo malo sad teško, dosta ste nas dugo pratili, dosta ste pratili ovaj kanal sa Ivanom i Draženom i naravno vi ste očekivali, ali eto ga, došlo je tako kako je došlo i znam da je to sad i za mene osobno šok i za vas koji ste nas redovno pratili. Šta drugo reći? Eto, želimo vam u ime Gordane i moje malenkosti sve najbolje u novoj godini, da bude bolja od prethodne i da se konačno, da nam se korona makne, da možemo živjeti ko nekada. Evo, sad riječ prepuštam Gordanu i da ga završi video. Evo, pročitat ću mi nešto o samom prvom, koji je, to jest reći ću vam nešto o samom prvom, o samoj novoj godini, koji se ujedno slavi kao Marija... Hoćeš sve ujedno da povućemo? Ili ćemo ga rezati? Kao ne, nećemo rezati. Kao blagdan Marije Bogorodice. Evo, sad ću vam pročitati o samom tom blagdanu koji slavimo 1.1. na Mariju Bogorodicu. Marija, Mirjam, što znači na arapskom gorka, Marijam, grčki Marijam, je bila majka Isusova, majka Božja sveta Marija, blažena djevica Marija i Bogorodica, grčki Teotokos. Tradicionalni su nazivi kojima se koriste katolici, pravoslavci i ostali u opisivanju Marije. Marija je prema nauku katoličke crkve, majka crkve, mater eklezije, kraljica neba i zemlje, te su otkupiteljica čovječanstva. Prema evanđeljima živjela je u Nazaretu u pokrajini Galileji. Na aramejskom, njenom materinjem jeziku, zvala se Mirjam. Stupila je u brak s Josipom i rodila Isusa, Sina Božjega, kojeg je začela na čudesan i jedinstven način po Duhu Svetom, te ga odgojila s Josipom. U svim evanđeoskim tekstovima Marija je u prvom redu Isusova majka. To je njena uloga u povijesti spasenja. Kršćani je iz poštovanja zovu blažena djevica Marija. Tijekom stoljeća razvile su se mnoge marijanske pobožnosti, molitve, pjesme, od kojih je najpoznatija molitva Zdravo Mario. Marija se više puta ukazala ljudima dajući poruke. Među najpoznatijim ukazanjima su ona u Lurdu i Fatimi. Marijin život. U Novom Zavjetu
piše malo o Marijinom ranom životu. U Bibliji se ne navode imena njenih roditelja. Iz drugih izvora i tradicije zna se da se oni zovu Joakim i Ana. Po predaji dugo nisu mogli imati djece. Molili su se Bogu i Ana je rodila Mariju u poodmakloj dobi. Katolici vjeruju da je Bog unaprijed izabrao Mariju da bude Bogorodica i da je Marija od prvog trenutka svoga postojanja bila slobodna od istočnog grijeha, te bilo kojeg osobnog grijeha, jer je od Boga dobila posebne milosti. U trećoj godini roditelji su je prikazali Gospodinu. Marija je bila rođakinja Elizabete, žene židovskog svećenika Zaharije iz razreda Abijina. Oni dvoje su roditelji Ivana Krstitelja, Isusovog preteče. Marija je živjela s roditeljima u Nazaretu u Galileji. Upoznala se s Josipom iz Nazareta, koji je bio kraljevskog roda, potomak kralja Davida, ali je bio siromašan tesar, pravedan i pošten mladić. Sklopili su zaruke, prije svadbe živjeli su odvojeno i u to vrijeme Bog je poslao anđela Gabriela Mariji u Nazaret. Anđeo je pozdravio riječima: "Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom." Marija je zbunjeno razmišljala kakav je to pozdrav. Anđeo je nastavio i prenio joj poruku: "Evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim uvijeke i njegovu kraljevstvu neće biti kraja." Marija je pitala anđela: "Kako će to biti kad ja muža ne poznajem?" Gabriel je odgovorio da će začeti po Duhu Svetom i dao joj primjer njezine rođakinje Elizabete koju su smatrali neplodnom, pa je Božjom pomoći začela sina u dubokoj starosti. Marija je povjerovala i pristala: "Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po tvojoj riječi." Tada je Marija začela Isusa. Bog je želio njezin slobodan pristanak. Marija je pohodila rođakinju Elizabetu koja je bila trudna. Pri susretu Elizabete i Marije, Elizabeti je zagrlilo dijete u utrobi. Tako je to bio i susret njihovih sinova, Isusa i Ivana Krstitelja. Elizabeta, nadahnuta Duhom Svetim, povikne: "Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje." Hvalila je Mariju jer je povjerovala. Nakon toga Marija je izrekla hvalospje Bogu: "Veliča duša moja Gospodina, klik će duh moju Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Oca će me evo svi naraštaj zvati blaženom." Marija je pomogla Elizabeti, a nakon 3 mjeseca vratila se kući. Josip je tada primijetio da je Marija trudna. Našao se u velikoj tjeskobi. Marija je šutjela i nije objasnila što se dogodilo u to vrijeme za nevjeru. U to vrijeme za nevjeru neki su bili i kamenovani. Josip je odlučio da će potajno napustiti Mariju i povući se. Nije želio da Mariju kazne i osramote. Nego je planirao otići, u snu mu se ukazao anđeo Gospodnji i reče: "Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, što je u njoj začeto doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer on će spasiti narod svoj od grijeha njegovih." Prema židovskom običaju, otac je imao pravo dati djetetu ime. Josip je dobio tu čast. Josip je uzeo Mariju k sebi i vjerojatno su imali svadbenu svečanost. Približilo se vrijeme Isusova rođenja. Rimski car August zapovjedio je da se provede popis
stanovništva. Svatko je trebao ići u grad svojih predaka. Marija i Josip bili su iz roda kralja Davida, pa je za njih popis bio u Betlehemu. U Starome zavjetu je prorokovano da će se Mesija roditi u Betlehemu. Marija je osjećala trudove pa su tražili smještaj, ali su u gradu svi smještaji bili popunjeni. Sklonili su se u spilju kraj grada, gdje pastiri sklanjaju svoje životinje za nevrijemena. Tu je Marija porodila Isusa, povila ga i smjestila u jasle. U blizini su pastiri čuvali stada. Prišao im je anđeo Gospodnji i rekao: "Ne bojte se, evo javljam vam blagu vijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist, Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama." Pastiri su posjetili Isusa, Mariju i Josipa, a Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svome srcu. Uskoro su se smjestili na bolje mjesto jer se našao smještaj. 40. dan poslije Isusova rođenja Marija i Josip prikazali su Isusa u hramu u Jeruzalemu, što je bilo starozavjetni običaj. Prinijeli su žrtvu, kako je rečeno u zakonu Gospodnjem, 2 grlice ili 2 golubića. U hramu je bio pravedan i pobožan starac Šimun, kojemu je Duh Sveti objavio da će vidjeti pomazanika Gospodnjega prije smrti. Uzeo je Isusa u naručje, blagoslovio Boga i prepoznao u Isusu obećanoga Mesiju. Mariji je rekao: "Ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i za znak osporavan, a i tebi će samoj mač probosti dušu, da se otkriju namisli mnogih srdaca." Time je navijestio Isusovu muku i Marijine boli. Tamo je bila i proročica Ana, hvalila je Boga i svima pričala o Isusu. 3 kralja s istoka došla su se pokloniti Isusu. Betlehemska zvijezda Repatica pokazivala im je put. Potom su bili kod židovskog kralja Heroda, koji im je rekao da mu na povratku jave gdje je Isus, da mu se i on pokloni. Herod je zapravo želio pogubiti Isusa jer se bojao da mu ne uzme prijestolje. 3 su se kralja poklonila Isusu, uz kojih su bili Marija i Josip, te su darovali tamjan, zlato i plemenitu mast. Kraljevi se nisu vratili Herodu, jer im je anđeo rekao Herodove planove. Kralj Herod izdao je naredbu da se u Betlehemu i okolici ubiju sva djeca do 2 godine starosti. Nisu ubili Isusa, jer je anđeo Gospodnji javio Josipu: "Ustani, reče, uzmi dijete i majku njegovu, te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi." Put u Egipat je bio dug i težak kroz pustinju. U Egiptu su bili izbjeglice. Teško su živjeli. Kad je Herod umro, anđeo je javio Josipu u Egiptu u snu: "Ustani, reče, uzmi dijete i njegovu majku, te pođi u zemlju Izraelsku, jer su umrli oni koji su djetetu o glavi radili." Vratili su se u Nazaret u Galileju. Kada je Isusu bilo 12 godina, išli su u Jeruzalem u hram. Na povratku, Marija i Josip shvatili su da Isus nije u njihovoj skupini. Mislili su da je s vršnjacima. Tražili su ga 3 dana i tada ga nađu u hramu, gdje je učeno razgovarao s učiteljima. Marija ga je upitala: "Sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja žalosni smo te tražili." A on im reče: "Zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega?" Vratili su se u Nazaret. Isus im je nadalje bio poslušan. Josip je bio tesar, a Marija je obavljala kućanske poslove. Prije nego što je Isus započeo javno djelovanje, Josip je preminuo u nazočnosti Isusa i Marije.
Isus je prvo čudo učinio na svadbi u Kani Galilejskoj. Tamo je bio s Marijom i učenicima. Kad je ponestalo vina, Marija je rekla Isusu, vina nemaju. On joj je odgovorio, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Nakon toga Marija je rekla, poslužiteljima, što god vam rekne, učinite. I Isus je učinio prvo javno čudo, pretvorio je vodu u vino. Učenici su povjerovali da je on obećani Mesija. Marija je pratila Isusa na križnom putu. Kada je Isus bio raspet na križ, stajala je ispod križa sa svojom sestrom Marijom Kleofinom i s Marijom Magdalenom. Isus je ugledao Mariju, uz koju je tada bio i apostol Ivan. Kada ih je vidio, rekao je Mariji, ženo, evo ti sina, a učeniku, evo ti majke. Time je apostol Ivan postao Marijin skrbnik, a Marija simbolički njegova majka, a u širem značenju i majka svih vjernika, u umjetnosti je česta pojava pijete. Marija uzima u ruke mrtvo Isusovo tijelo, što nije zabilježeno u evanđeljima, ali nije isključeno da se dogodilo. Nakon Isusova uskrsnuća i uzašašća na nebo, Marija je bila u društvu apostola u Jeruzalemu. Bili su postojani u molitvi. Više se ne spominje osim u otkrivenju da na više mjesta, na primjer, i znamenje veliko pokaza se na nebu. Žena odjevena suncem, mjesec je pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Marijina smrt nigdje se ne spominje u Bibliji. Katolici i pravoslavni vjeruju da je uznesena na nebo, što se slavi na blagdan Velike Gospe. Stav religije o Mariji. Po nauku katoličke crkve, Marija, koju evanđelja zovu Isusova majka, prije nego što je rodila svoga sina, na poticaj duha proglašena je majkom moga gospodina. Doista, onoj kojeg je Marija po duhu svetom začela kao čovjeka i koji je uistinu postao njen sin po tijelu, jest vječni očev sin, druga osoba presvetog trojstva. Crkva ispovijeda da je Marija zaista Bogorodica, Teotokos. Vidi, Sveta Marija se štuje od najranijih dana kršćanstva, a u prilog tome govore i mnoge molitve upućene Mariji kao zagovorateljici, poput stare molitve Subtum iz 3. stoljeća tijekom srednjeg vijeka časti. Česti naziv za Svetu Mariju je Alma Mater. Iz Evina potomstva Bog je izabrao djevicu Mariju da bude majka njegovog sina, kao puna milosti. Ona je najodličniji plod otkupljenja. Već od prvoga časa svoga začeća potpuno je očuvano od svake ljage istočnog grijeha, te je cijeloga svog života ostala slobodna od svakog osobnog grijeha. Dogma o bezgrešnom začeću blažene djevice Marije, pape Pija 11. iz 1850. Taj blagdan slavi se u katoličkoj crkvi 8. prosinca, dok se njeno rođenje slavi 8. rujna Mala Gospa, papa Pio 12. proglasio je 1950. dogmu da je blažena djevica Marija na kraju svoga zemaljskog života dušom i tijelom uznesena na nebo. To se u katoličkoj crkvi slave svake godine 15. kolovoza Velika Gospa. I pravoslavci također slave taj blagdan. Velika Gospojina ili Uspenje Marijino. Dogma o Mariji. Bogorodica, grčki Teotokos, je jedan od naslova koji se raznim kršćanskim crkvama pridaje Mariji, Isusove majci. Premda se koristio i ranije, ovaj je naziv službeno prihvaćen kao važeći
za čitavu crkvu. Na Efeskom saboru 431. godine, u jeku rasprava oko Kristove naravi i sukoba s nestorijanstvom. To je potvrdio Kalcedonski sabor 451. godine. Naslov Bogorodica izriče uvjerenje da je Marija rodila ne samo čovjeka Isusa, nego i pravoga Boga, te da je Krist samo jedna osoba s dvije neodvojive naravi. Osobitu ulogu u teološkom definiranju ovog pojma imao je Ciril Aleksandrijski. A u Evanđelju po Luki Elizabeta je rekla Mariji: "Da otkuda meni da mi dođe majka gospodina mojega?" Izraz majka gospodina može se direktno primijeniti na Marijino bogomaterinstvo. Sveti Justin navodi u svojim djelima da je Krist, sin Božji, postao prije jutarnje zvijezde i mjeseca, utjelovljuje se i rodi od djevice, od te djevice, potomstva Davidovog. Djevica Marija, naziv je koji je uvršten u službenu inačicu molitve Nicijsko-carigradskog vjerovanja, koje je prihvaćeno na prvom Carigradskom saboru 381. godine. Ta dogma govori da je Marija Vazda djevica. Bila je djevica i kada je začela Isusa po Duhu Svetome, bez muža, te i nadalje cijeli zemaljski život djevičanski je živjela bez spolnih odnosa. Bezgrešno začeće blažene djevice Marije je katolička dogma koja tumači da je jedinstvenom Božjom povlasticom blažena djevica Marija, očuvana od svake mrlje istočnog grijeha. Od trenutka svoga začeća začeta je biološkim putem od svojih roditelja Joakima i Jane. Također, Marija nije bila lišena milosti posvetne, već je bila puna milosti dobivenih od Boga. I živjela je život posve bez grijeha. Dogmu je proglasio Papa Pio IX. Bulom Ineffabilis Deus 1854. godine. Milost nije Marijina zasluga, već Božji dar. Anđeo Gabriel nazvao je Mariju milosti puna, a sveti Ivan Duns Škot protumačio je kako je Mariju Bog unaprijed očuvao od zaraze istočnog grijeha, predodredivši je za majku svoga sina, i to zaslugom Kristova otkupiteljskog djela. Marija je uznesena na nebo, dušom i tijelom, latinski assumpta, dogma koju je proglasio Papa Pio XII. Bulom Munificentissimus Deus 1. studenog 1950. Tome prethodi duga tradicija, stara gotovo kao i samo kršćanstvo. Mnogi crkveni oci i sveci poput svetog Bernarda i svetog Antuna Padovanskoga i drugi kroz stoljeća su razmatrali i pisali o Marijinu uznesenju na nebo. Pravoslavni o Mariji. Za pravoslavne vjernike Marija je sva čista i sva sveta, jer je njenim slobodnim pristankom Bog postao čovjekom. Mariju nazivaju Bogorodicom, Teotokos. Majkom Božjom smatraju je i bezgrešnom, jer bez obzira na to što je bila dio griješnog čovječanstva, nije bila sposobna griješiti. Pravednici iz Staroga Zavjeta u njoj nalaze svoj vrhunac. U pravoslavnoj duhovnosti zauzima važno mjesto, jer je bila prva koja je slušala Isusove riječi i čuvala ih u svom srcu. Prema pravoslavnim teolozima, Marija je prototip čovječanstva otkupljenog u Kristu. Pravoslavni smatraju da Marija svojim životom, riječima i gestama upućuje na Krista. Protestanti o Mariji. Protestanti Mariju većinom vrlo poštuju, čemu u prilog govore izjave dvojice od utemeljitelja protestantizma, Martin Luther: "Mariju nikada ne možemo dovoljno poštovati." Mnogi evanđeoski protestanti ne osporavaju činjenicu da je Luther
štovao Mariju, ali smatraju da je njegov stav protivan Bibliji. Calvin: ne možemo zanijekati da je Bog Mariji iskazao najvišu čast kad ju je izabrao za majku svojega sina. S druge strane, protestanti Mariju puno manje slave od katolika, jer se boje da ne prekrše Božju zapovjed: nemaj drugih bogova. Muslimani o Mariji. Muslimani iskazuju Mariji posebnu čast, jer je jedina žena kojoj je u Kuranu posvećeno cijelo poglavlje. Kuran navodi također da je Marija bila djevica, ali Islam ne pripisuje božanske osobine niti Isusu niti Mariji. Mormoni o Mariji. U mormonizmu Marija je nazvana najljepšom od djevica. Mormoni ne vjeruju da je Marija doživotno bila djevica, te smatraju da su Isusova braća djeca Marije i njezinog muža. Marija i Hrvati. Hrvati su uvijek bili veliki štovatelji blažene djevice Marije i njoj su se uvijek u teškim vremenima i trenucima molili za pomoć. Zvali su je tijekom povijesti Fidelisima advokata Kroatije, najvjernija majka Hrvatske i kraljica Hrvata. Spjevali su joj brojne pjesme koje se i danas rado pjevaju. Već kod prvih hrvatskih knezova i kraljeva isticalo se izvanredno poštovanje prema Presvetoj Bogorodici. U selu Biskupija kod Knina pronađen je pralik gospe Velikog zavjeta iz oko 1050. godine. Kasnije se štovanje pobožnosti i širili osobitom revnošću Pavlini, Franjevci, Dominikanci, Isusovci. S Pavlinima je vezan razvoj Marijinih svetišta u Remetama i Mariji Bistrici. Franjevci su podigli svetišta na Trsatu, u Sinju i Iloku. Dominikanci su posredno ili neposredno uveli u hrvatske obitelji moljenje Svete Krunice. Isusovci su odgojili mnoge mladiće i djevojke pomoću Marijinih kongregacija. Godine 1935. zagrebački je nadbiskup Anton Bauer okrunio u Mariji Bistrici čudotvorni kip Marijin i malog Isusa zlatnim krunama i proglasio Majku Božju kraljicom Hrvata. U Hrvatskoj se čak 1162 vjerskih objekata i 8 katedrala posvećeno djevici Mariji Uznesenju blažene djevice Marije Velika Gospa. Posvećeni su katedrala u Zagrebu, Splitu, Puli, Dubrovniku, Varaždinu, Poreču i Krku. A na vještenju blažene djevice Marije posvećena je katedrala u Gospiću. No, uz to Uznesenju djevice Marije posvećena je i konkatedrala u Senju i bivša katedrala u Rabu. Na mještenju djevice Marije posvećena je bivša katedrala u Pićanu, te Svetoj Mariji posvećena je bivša katedrala u Osoru. Ovo baš nije jasno, ali dobro. Hoćeš morati izbrisati ovaj komentar na kraju. Marijanska svetišta u Hrvatskoj. Marija Bistrica, nacionalno marijansko svetište, kip Majke Božje Bistričke potječe iz 15. stoljeća i bio je u crkvi na Vinskom vrhu. Gospit kip, zbog opasnosti od Turaka, premješten je u župnu crkvu u Mariji Bistrici. A 1650. zazidan u jedan prozor na stojanjem zagrebačkog biskupa. Ništa, samo ću ovo pročitati kratko o svetištima. Marijanska svetišta u Hrvatskoj, Marija Bistrica, onda ide Trsat, Sinj, Aljmaš, Remete, Pojišan u Splitu, Trški vrh, Solin, Ilača, Molve, Nin, Pleternica,
Vepric, Vočin, Dragotin, Primošten, Borovo naselje. Marijansko svetište u svijetu, Lourdes, Francuska. Gospa se ukazala, Bernardici su u Biru 1858. godine, ukupno 18 puta. Prilikom ukazanja 25. ožujka Gospa je izjavila: ja sam bezgrešno začeće, čime je potvrdila istinitost dogme o bezgrešnom začeću, koju je proglasio Papa Pio IX. U poslanici Infabilis Deus 8. prosinca 1854. godine. Lourdes je jedno od najposjećenijih marijanskih svetišta u svijetu. Svetište su pohodili 6 papa. Proslavljena je 150. godišnjica ukazanja 2008. godine. Fatima, Portugal. Gospa se ukazala u Fatimi Trojici Dijete 6 puta 1917. godine. Poručila da Isus želi da se ustanovi pobožnost njezinom prečistom srcu. Preporučila je svakodnevnu molitvu krunice. Gospa je navijestila drugi svjetski rat, širenje komunizma, glad, progonstvo crkve ako se ne ispune njeni zahtjevi da se Rusija posveti njenom prečistom srcu, te kao zadovoljštinu svetu pričestu prvih 5 subota u mjesecu. Ako se ispune zahtjevi, Rusija će se obratiti i mir će zavladati. Prilikom posljednjeg ukazanja dogodilo se čudo sunca koje je vidjelo od 50.000 do 70.000 ljudi. Poput velike vatrene kugle, sunce se kretalo strelovitom brzinom, okretalo se oko svoje osi. Prelijevali su se svjetlucavi tonovi i mnogo raznih boja. Trajala je oko 10 minuta. Vidjelo se iz udaljenosti od 40 km. Sunce se nakon toga vratilo na isto mjesto i normalno sijalo. Bio je objavljen članak u novinama o tome. Campinas, Brazil. Gospa se ukazala sestri Amelija, onda Čestohova u Poljskoj, je jedno od najvećih isto marijanskih svetišta. Onda Loreto, Italija, gdje postoji ona, je li to kućica, mislim da je ona, da, kućica iz Nazareta. Znači, Loreto, Italija, legenda govori da je u noći 10. prosinca 1294. Na obale Italije na krilima anđela iz Palestine donešena sveta kućica iz Nazareta. U kršćanstvu se vjeruje kako je u ovoj kući živjela Marija, Isusova majka, i u njoj joj je anđeo Gabriel navijestio da će začeti Isusa po Duhu Svetome. Kuća se nalazila u Nazaretu, a premještena je nakon što su muslimani osvojili područje oko Nazareta. Nakon što je proputovala Dalmaciju, 30 godine nalazila na Trsatu, danas dijelu grada Rijeke, da bi je jedne noći u Loreto prenijeli u Loreto. Danas, onda Guadalupe, Meksiko. Dragi moji, eto, to je sve bilo za sada, za doček nove godine. To je u jednom bilo malo i o prvom ili o obilježavanju blagdana. A mi ćemo nastojati u novoj godini u tom tonu i do idućeg puta se vidimo u drugom videu. Pozdrav od Gordana i Dražina. Ciao. Ciao.